da imamo čelništvo, vodstvo države koje će štititi hrvatske nacionalne interese. S ovakvom hrvatskom vladom mi smo taoci onoga što oni rade. Svoje osobne i uske stranačke interese podrediti općem nacionalnom interesu i doći do Saveza za Hrvatsku. Drage Hrvatice i Hrvati, Zadrani, vjerujem da ste dobro. Evo, Milan je došao k meni i pitam ja šta ću ja sad govoriti. Kaže on, moraš samo dignuti glas, pa će biti dobro. Ali ja ne znam dići glas, pa ima tu nekih drugih, pa oni će dići glas, a ja ću vam reći što je u mom srcu. Evo, Milan je rekao 70. godina kako je dolazilo svjetlo u Zadar. To svjetlo nikad nije izašlo iz našeg naroda i u najtamnijim danima ono je bilo s nama. Preživjeli smo i komunizam i Turke i sve smo preživjeli. Evo sada kad sam dolazio ovdje, tu na ovu terasu, pjeva se pjesma Kamen, krš i maslina, vino, Ganga, Neretva. Sve to ima zemlja ta moja Hercegovina. I vaš Zadranin, Zlatko Prečanin, jel? Zlatko kaže mi, mate, jesmo mi u Hercegovini. Krenem nekoliko koraka dalje i sretnem prijatelja iz studentskih dana, Šimu, jednog kolegu pravnika, i dođe on do mene i kaže, znaš li ti me? Kažem, ne znam. Bili smo cimeri, vrijeme je dugačko, izdebljali smo se, posjedili smo, ali tu smo, zajedno smo. Mi Hrvati smo zajedno. Znam da smo u studentskim sobama sanjali Hrvatsku državu. Sanjali smo jednu novu Hrvatsku. Sanjali smo Hrvatsku koja će biti slobodna od komunizma. Sanjali smo Hrvatsku koja će biti slobodna od četništva, od velikosrpstva, koja će biti svoja. I stvorili smo je. I predali smo je ponovo našim neprijateljima. Moramo se pokajati. Moramo ozbiljno promisliti što se to s nama događa. I nikad više ne dopustiti tako nešto. Ovo je prilika koju moramo iskoristiti. Sad je čas da promijenimo hrvatski smjer, da naša djeca više nikad ne odlaze iz ove najljepše zemlje na svijetu. Znate li što je najljepše u Hrvatskoj? Njezini ljudi. I znate li što čine da bi je nagrdili? Tjeraju te ljude vani. Ubijaju ih u majčinoj utrobi. Lažu nas. Drage majke i očevi, više puta sam ponovio, u vašim rukama je sudbina Hrvatske. Nema nam budućnosti ako nećemo imati djecu. Nema nam budućnosti ako se nećemo okrenuti. Hrvatsku moramo napučiti novim generacijama punim vedrine, jer mi imamo snagu ovim prostorom mirno upravljati. Mi imamo snagu kulture koja je u nama. I kad idemo kroz ove gradove naše, ne znamo koji je ljepši. Je li Zadar, je li Šibenik, je li Split, Dubrovnik, Zagreb. I to moramo uzeti u svoje ruke i potjerati sve one koji su nas lagali, koji su nas prevarili, koji su nas doveli do siromaštva, do beznađa. Trebamo jednu novu oluju koja će pomesti sve to i osloboditi Hrvatsku trajno, ne za jedan i za 2 dana. Jedinstvo hrvatskog naroda mora biti tu. Evo gledamo ovdje gospodina Poljakovića koji je iz Vojvodine došao tu raditi. Znate, tamo Hrvati nemaju u Srbiji niti jednog jedinog zastupnika. A oni imaju tu ne jednog zastupnika, nego 3.
I znate koliko ministara? 9. Sve jedan je njihov. Postoji li i jedan Hrvat u ovoj vladi? Ni jedan Hrvat ne postoji. Ili su Srbi, ili su Jugoslaveni, ili ne znam ko su ih to. Otpuhat ćemo ih s Božjom pomoću. Hvala vam lijepa.